Evo sada se čeka jedan sjajan event, jedan sjajan događaj u Muri 1.7. jedan humanitarni event. Evo ja sam baš veselim se to događaju. Jer prošli put smo bili ti i ja tamo i stvarno ono bilo je sjajno. Ove godine će biti u još većem obimu. Evo doći nam i neki gosti iz Slovenije i Srbije. A prije svega bitno je napomenuti da je to sve humanitarnog karaktera. Evo što za tebe, što tebi zapravo predstavlja takav neki događaj? Pa gledaj, ja sam ti uvijek za te stvari. Znači, ovo nije prvo to humanitarno druženje koje sam imao. Imao sam jedno još dok je Šipka bila u igri. Da. Ona je organizirala jedno i bio sam više nego sretan sudjelovati u tome. Uvijek mislim da je podiš tako neku svijest o sportu kroz još razmišljati o tako širenju neke dobre poruke kao što je to humanitarno. Mislim da je jako dobra stvar i baš to što si rekao, prošle godine smo imali isto u Muri, odaziv je bio odličan i baš mislim da bi trebali prije svega uzeti neki savjet od organizatora, jer ja ne znam, u Muri, u tako nekom malom gradu da se uspije organizirati takav događaj, a mi ovdje u Zagrebu kada organiziramo natjecanja državna ili neka na tom većem nivou, jako malo ljudi dođe, kužiš. I bilo mi na početku smiješno, pozdrav za organizatora, ali bilo mi je smiješno jer mi se javio godinu dana prije samog tog događaja i već me pitao, evo ćeš biti u mogućnosti doći za 7 mjesec, ja onak gledam frenda, ne znam šta ću sutra raditi, znaš. I bilo mi je smiješno, ali zapravo sada mi je jasno, ako hoćeš organizirati nešto na tako velikog kapaciteta, zaista moraš početi rano razmišljati o tome i mislim da je napravio dobru stvar, jer ti ako hoćeš skupiti sponzore, ako hoćeš dovući ljude iz drugih država, stvarno se treba početi jako, jako razmišljati o tome, puno ranije. Pozdrav za Nevena, sigurno će gledati ovo. Da. Ne, vidim ja neku tu želju u Nevenu, vidim također i tebi tu želju da stvarno napravimo nešto više od ovog sporta, a taj dodatak, ta humanitarna nota svakako je dobrodošla i mislim da će, evo, nadam se da ćemo pomoći nekome i da ćemo uz to sve, što je najbitnije, da ćemo evo uspjeti malo ispromovirati naš sport, pokazati neku dobru priču. Mislim, pričamo u krajnjem slučaju, pričamo o tjelesnom vježbanju, najbitnije stvari, što čovjek, o najbitnijoj intervenciji, najboljoj intervenciji koju čovjek može napraviti za sebe. Tako da evo, i to kroz naše metode, kroz metode uličnog vježbanja, mislim da će to biti sjajna stvar, ne znam, evo, jesi razmišljao šta ćeš raditi tamo, kako ćeš prezentirati? Ne znam, evo, htio bi ti reći prije, mi smo rekli, pošto će svi vjerojatno ono nešto sad raditi, vjerojatno demonstraciju nekih elemenata, mi smo ti odlučili da ćemo napraviti više kao neku predavanje, neku prezentaciju, pa ne znam, jesi ti planirao? Pa gledaj, prošle godine je to bilo dosta onako na huru, kako bi se reklo, svi smo došli sa jednostavnom idejom, e gle, dođi i napravi šta možeš, svi smo na kraju završili na tome da smo svi radili freestyle. Međutim, ove godine, budući da smo to dosta ranije isplanirali, mislim da bi svako trebao doći i pokazati ono što on zapravo radi u najboljem svijetu. Tako da, ja mislim da ste vi odlično odlučili pokazati prezentaciju jer samim time i vi sami radite takve videe edukativne. Kogod dođe sa freestyle, mislim da treba pokazati freestyle u najboljem svijetu. Ja sam u Setsan Repsu i definitivno mislim da ću pokazati nešto na taj način. E sad, da li će to biti na neku stranu da obaram nešto što ne znam hoće biti budući da sam u ozljedi. Onako, gdje ste propadali, čisto onako da vidite. Čisto da se pokaže. Ali imao sam čak i ideju da probam osmisliti neku nagradnu igru u kojoj ću ja raditi s jedne strane. Zapravo ne znam da li da to bude iznenađenje ili da kažem odmah, pošto ne znam, to je dosta sad onak plan. Definitivno mislim probat napraviti neku igru gdje će ljudi moći osvojiti nagrade. Tako da rade Setsan Reps, znači moći se prijaviti svako. I mislim da će biti dosta, dosta zanimljivo vidjeti kako ljudi rade.